Otváramo. Ó, Varvik. I to bi bilo to. Jedno iznenađenje nakon dugo, dugo vremena. Području Honor kutije. Lolo kutija. Unlock. Evo sad vidje taj skin za Varvika. Gdje je on, gdje je on? Upišemo ovdje jednostavnije. Sa ovim čempionom smo slabo igrali. To je ovaj. Zadnji skin Varvika. Čisto za... Ne pa vjerovat. Nakon dugo, dugo vremena. Fala, Riot.